Predsjednik Vučić je na početku sednice glavnog odbora SNS-a zamolio da se Simo Spasić utiša i on se utišao. Pa ti si stvarno svemoguć, dragi predsjedniče. Predsjednik Vučić je u ćirilici rekao da je Srbija broj 1, a Francuska broj 2. Ti si naša Srbija, predsjedniče, a Aleksandar Šapić je Francuska. Predsjednik Aleksandar Vučić je pričao o naoružanju i kaže nekada su uništavane i strele koje su i danas potrebne. Tako je, predsjedniče, nikad ne znaš kad će kauboji da napadnu. Spašavajte strele, a luk ćemo iz dupe da dovadimo. Ukoliko vam se dopao ovaj video, subscribeujte se na naš YouTube kanal.